ekipa iz Viteza snimila je cover za pjesmu Ti si mi u mislima. Danas smo posjetili Vitez, poslušajte što smo zabilježili. Jer evo vi mladi Vitežani na čelu sa vama dvoma snimili ste jedan cover, jedan spot za pjesmu Ti si mi u mislima. Matija, možeš li nam nešto reći o tome? Pa počelo je s tim da sam, da se dugo bavim već sa glazbom, sa jednim prijateljem sa kojim trenutno otvaram studio, sa Goranom Vidovićem i kako pokrenuti neku pjesmu u startu, znači došao sam prije par mjeseci i doslovno sam vidio ono puno talenata, ovaj što je suradio s nama David Grbenar koji je svirao gitari na pjesmi mi je onaj rekao kako bi rekao onaj da Matea hoće snimiti neki cover i tako da sam ja direktno s njom stupio u kontakt. Kao sjeli smo jednom, pričali kao ko kako šta želi praviti, a ja malo idem na način, volim autentičnost u pjesmama, znači da se baš osjeti trud i rad od tih glazbenika i od pjevača, te da smo mi jednom sastavili ekipu, to su David Grbenar, Marinko Trogrlić, Ana Petrović i Mateja Bošnjak, oni su onaj pjevala, oni troje su svirali. A ja sam snimao i producirao sa Goranom Vidovićem kompletnu pjesmu i kako smo dobro se našli, uklopili i uspjeli pjesmu snimiti, onda smo odmah se dogovarali hoćemo li neki spot napraviti. Tako da sam pozvao prijatelja Stjepana Rajića koji je onda ovdje u kazalištu gdje smo sad snimio spot i koji ćemo sada u subotu objaviti na večer. Da, to je sa moje strane prilike ukratko rečeno, pa sad ne znam imaš ti šta dodati. Dakle, prvo ste se odlučili za jedan audio zapis, kad ste vidjeli da je to ispalo perfektno i odlično, onda ste se odlučili za snimanje ovog spota. Pa u biti ideja i odmah je bila da kada ima svoj video. Ja sam kanal otvorila prije 2 godine i onda mi je ponestalo producenta, to je ljudi za surađivati ovdje. U tom sam se odselila u Zagreb, pa u Dublin, pa sam se vratila. I ovdje sam bila pola godine i htjela sam nešto snimiti. I preko Davda sam došla u kontakt sa Matijom. Mislim da smo kliknuli odmah na prvoj kavi, otišli u studio. Ja sam rekla ideju da želim praviti mashup od 2 pjesme. Ta ideja je, tu ideju smo ona i ja stvorile dosta davno i samo smo tražili neku koji će provesti u djelo. I u 2 probe smo sve lijepo upakirali, drugi put smo snimili, mislim da je za kratko vrijeme snimljen demo, više mastering mix uzeo vremena, Matija je tu 85 sati dotjerivao. A video je isto tako, po mom mišljenju, vrlo brzo snimljen, a sam editing je uzeo nešto duže vremena. A kao ekipa, mislim da smo super funkcionirali, 8 mladih Vitežana koji radi ono što voli i mislim da je poruka ovog svega da imamo dosta talenata tu u gradu, glazbenika pogotovo i da nam je potreban jedan profesionalan studio i da trebamo podržati sad Matiju s njegovom idejom čisto iz tog razloga što ne samo Vitez ima dosta talentiranih pjevača i pjevačica već Bosna i Balkan i vjerujem da ako se taj plan na kraju razradi da bi to mogla biti jedna uspješnica, mjesto gdje bi mladi glazbenici imali svoje singlove, albume. A otkuda ste se odlučili baš za tu pjesmu? Pa, to je moja neka luda ideja bila da spojim Dean Dvornika i Billie Eilish. Ne znam, ne usjetim, mislim da sam bila negdje na svirci u Mačku i da mi je palo na pamet da je svirao bit u Ti si mi u mislima, a da je basist sviru liniju iz druge pjesme, sam rekla kao a trebamo sinti ovo jednom, plan je bio da ću to sinti u kući sama sa sobom. Međutim, smatrala sam da je ideja puno kvalitetna da se baci tako nešto jednostavno. Matija, koji su vam daljni planovi? Pa, trenutno nastavljam odmah rad, znači evo upravo Mateja i ja i ekipa nastavljamo sa još jednom pjesmom koji će također biti cover. A također nastavljam rad sa
jednim prijateljem iz Mostara, odnosno rodom iz Busovače, sa njim ću snimiti dva originala i jedan cover, tako da prelazimo već u te vode svojih pjesama i svojih tekstova i tu očekujem do kraja godine već gotove rezultate, te da s Mateom ću krajem godine kad se vrati iz Irske, ako Bog da, nastaviti tu drugu pjesmu koju sad snimamo. Pa cilj i kompletna ideja iza svega ovoga je da baš napravim onaj kvalitetan studio za snimanje kavera svojih pjesama, albuma i... Jednostavno ponuditi središnjoj Bosni nešto novo. Da. Matea, koji su tvoji daljnji planovi? Evo druga ste godina u Irskoj, studirate. Pa daljnji planovi se uspješno prvo vrati u Dublin. Čeka me dosta posla. Vezano za fakultet, za svirke tamo i spremam album. U biti u procesu sam snimanja tamo sa irskim produkcijama. I nadam se da ću to završiti onda kad se vratim ovdje što želim snimat kavere. Ali plan je neki za dalju budućnost izbacivati svoje stvari, jer već imam napisane pjesme i samo ih želim pustiti u eter. Pa evo ekipa, stvarno ime redakcije portala Centralna Ba, želim vam puno uspjeha, tu će trebati puno rada i truda i dosta vremena, ali vjerujem da će rezultati biti na kraju uspješni. Hvala vam na ovom izdvojenom vremenu što ste našli 10 minuta za portal Centralna Ba. Hvala vam. I pozivamo sve pratitelje da se pretplati na YouTube kanal Mateja Bošnjak.